Dobro je poznat kao začin, ali đumbir je tisućama godina poznat i zbog svojih terapeutskih svojstava. Njegov korijen sadrži esencijalna ulja koja su ljekovita. Ta egzotična biljka izvorno dolazi iz sunčanih dijelova Južne Azije, a uzgaja se u tropskim i subtropskim zemljama. Đumbir je biljka čiji je korijen osobito bogat različitim aromatskim i drugim spojevima. Svakako trebamo spomenuti aromatska hlapiva ulja koje mu daju i protuupalna svojstva, ali i njegov vrlo intenzivan okus, miris, aromu zbog kojih se često primjenjuje upravo u kulinarstvu. Naša sugovornica govori nam kako je bogat vitaminom C, vitaminima iz skupine B te magnezijem i kalijem. Konzumirati se može u različitim oblicima, koristi se i za tinkture i obloge. Od svježeg đumbira do đumbira koji je sušen, mljeven, on se koristi za pripremu različitih čajeva, dodatak je i u slanim i u slatkim jelima, znači i u nekakvim slasticama. Primjenjuje se kao čaj, koristi se i za pripremu piva čak ili recimo u Japanu se koristi u kiselom obliku. Sušeni korijen koristi se za želučane bolove, proljev i liječenje reumatskih oboljenja. Đumbir se u obliku obloga koristi kod upala i oteklina, grčeva u nogama te artritisa. Koristi se često recimo za suzbijanje mučnine prilikom putovanja. Jednako tako i trudnice ga koriste za suzbijanje prvih jutarnjih mučnina, iako je to potreban veliki oprez s obzirom da on utječe na cirkulaciju i na razređivanje krvi, pa se prije bilo kakve primjene u trudnoći treba uvijek posavjetovati sa svojim liječnikom trudnica. Svjež korijen ima antioksidacijski učinak, a koristi se za pojačavanje znojenja te za detoksikaciju. Đumbir se može koristiti i za poboljšanje apetita. Koristi se recimo kod različitih prehlada upravo zato što sadrži antimikrobna svojstva, znači protubakterijska, antivirusna, pa kod recimo grlobolje, prehlade, gripe, za suzbijanje kašlja. Đumbir može utjecati i na sniženje kolesterola te poboljšanje lučenja želučanog soka. Novija istraživanja pokazala su kako dobro djeluje i na srce. Koristi se za razređivanje krvi s obzirom da potiče cirkulaciju, za smanjenje krvnog tlaka. Jednako tako se može koristiti kod dijabetesa tipa 2 za smanjenje šećera u krvi. Ali treba biti oprezan. Preporuka je ne konzumirati više od 4 grama svježeg đumbira dnevno. Ako je u sušenom obliku, dnevno ga se najviše smije koristiti 1,5 grama. Ako se đumbir primjenjuje u vrlo velikim količinama, on može zapravo prouzrokovati različite gastrointestinalne probleme, može znači bolove u želucu, eventualno znači povraćanje, proljev prouzrokovati, pa svakako trebamo paziti na tu količinu. Đumbir se ne smije koristiti uz lijekove za razređivanje krvi, inzulin te kod lijekova protiv bolova koji sadrže acetilsalicilnu kiselinu. Ne treba ga koristiti ni s ginsegom, ginkom i češnjakom. Kurkuma i đumbir su pak vrlo česta kombinacija. Kurkuma kao i đumbir je zapravo biljka sa istoka, sa isto tako velikom količinom različitih aromatskih spojeva koja ima vrlo slična protuupalna, antibakterijska, antivirusna zapravo svojstva i u toj kombinaciji možemo reći da djelovanje te dvije biljke jednu drugu pojačavaju. Ovisno u kojem se obliku konzumira, naša sugovornica tvrdi kako može pomoći kod različitih bolesti, no treba pripaziti na količinu koja se konzumira. I za kraj jedan savjet naše sugovornice. Ako đumbir ne miriše, nije svjež i ne treba ga konzumirati.